Osmojezični rječnik kojemu je bio autor i koji je nakon desetljeća rada doveo gotovo do kraja, kao i Hrvatsku enciklopediju, bili su završni znanstveni radovi Ladanova blistava lingvističkog, leksikografskog i enciklopedijskog životnog puta. Umro čovjek koji je hrvatskoj jezičnoj praksi dao neizbrisiv pečat. Poliglot prevodio je iz grčkog, latinskog, engleskog, njemačkog, švedskog, norveškog i drugih jezika, i to književna i filozofska djela. I sam je bio nadaren književnik, oštar, kritičar i eseist. Tomislava Ladana javnost najviše prepoznaje kao izvanredna znalca jezika, mudrog tumača, pa i tvorca hrvatskih riječi, gorljivog zagovornika dobra pisanja i govora, rijetkog znanstvenika koji je na jednostavan, razumljiv, anegdotski način znao spojiti i posredovati ljubav za jezik i vrhunsku stručnost. U televizijskim emisijama u kojima je nastupao Kozerski šarmantno, dosjetljivo, uveo je novu, iskonski, retoričku vještinu javnog obraćanja. U svakom javnom govoru osvajao je svestranošću i gotovo nestvarnim općim znanjem. Tomislav Ladan neponovljiva je osobnost na našoj kulturnoj i znanstvenoj pozornici.